Bolnih trenutaka kada je navrat na nos morao da napusti svoje ognjište, prisjetio se i ratni vojni invalid Radoslav Rašljić, priča da je tad imao 34-35 godina. Njih šestero iz Sanskog mosta izašlo je u jednom jugi. Ja sam ratni vojni invalid, ja sam 95. Izašli smo navrat na nos, kako je bilo, bilo je šta. Djeca mala, ona što su bilo 7 godina, sad se ne zna ni kako je bilo, ne sjeća iz ničega. Tako da, prebolilo se sve. Uglavnom se namirilo, onaj ko nije nekog izgubio, taj je dobar. Te rane ostaju, dodaje Radovan, koji je zahvalan gradu Prijedoru, koji ga je, kako priča, primio kao najrođenijeg. Zdravka Karlica, predsjednica organizacije Porodica zarubljenih i poginulih boraca i nestali civila grada Prijedora, kaže da i danas srpski povratnici u Sanski most nemaju struje. Žive jako teško i ništa se nije promijenilo u odnosu na prošlu godinu. Evo, imam podatak da uopšte srpski povratnici nisu, još i danas nemaju struje, a prošle godine sam zaista apelovala da se ponašaju prema našim povratnicima kao što se mi ponašavamo prema našim povratnicima. Šta reći? Ovo je strašno, sve što se dešava, ti ljudi su se razišli, pitaj Boga gdje je diljem cijelog svijeta. Svi bi oni voli na svoje ognjište otići bar u posjetu, ako ništa drugo. Nažalost, tamo nema razumijevanja za ove ljude. Dragan Mastiko, zamjenik načelnika opštine Oštra Luka, kaže da ono što se Srbima dogodilo te 95. godine ne smiju prepustiti zaboravu. Prema njegovim riječima, danas u Sanskom mostu živi tek oko 300 Srba. Ako pogledamo da je 1995. godine po popisu Srba bilo u Sanskom mostu 28.500, sada se po nekim preliminarnim spiskovima nalazi oko 1.000, a faktički živi 300 stanovnika u Sanskom mostu, znači mi smo protjerani faktički Sanskog mosta. Obilježavanju 25. godišnjice od egzodusa Srba i Sanskog mosta prisustvovao je Aleksandar Miljuš, zamjenik gradonačelnika Prijedora. Kaže da je grad Prijedor uvijek bio naklonjen ljudima koji su izbjegli s tih prostora. Pružili su im utočište u vrijeme kad je to bilo najteže i dan danas su ti ljudi ovdje. Grad Prijedor će biti uvijek uz njih i stajati uz njih. Obilježavanje sjećanja na 10. oktobar 1995. godine inicirala je 2014. godine organizacija zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila grada Prijedora.